Dan škole u Franjevačkoj Klašnoj gimnaziji obilježava se 30. travnja u kalendarskoj godini. Ovogodišnji dan škole obilježen je i promocijom dokumentarnog filma Između dvije obala. Dan škole u Franjevačkoj Klašnoj gimnaziji Visoko obilježava se 30. travnja. Ovogodišnji dan škole obilježen je dvodnevnim programskim aktivnostima. 29. travnja u Gradskom kinu Visoko premijerno je prikazan dokumentarni film Između dvije obala, koji je nastao kao plod suradnje partnerskih škola Franjevačke klasične gimnazije i Berufsbildende Schule Wirtschaft iz Koblenca. Ovaj film je kompilacija više dokumentarnih priča, koje se prožimaju iz perspektive učenika Franjevačke klasične gimnazije Visoko. S povijesnim polazištem, film nas vodi do ljudi koji su igrom sudbine uspjeli se vezati za dvije životne krajnosti. Svoju domovnu Bosnu i Hercegovinu, ali i Njemačku u kojoj su uspjeli osigurati egzistenciju svoje porodice. Na filmu su konsultativno i u tehničkom dijelu radili i redatelj Vlatko Filipović i naša produkcijska kuća, Magazin Plus. Dokumentarni film Između dviju obala je dvojezični projekt. Njemačka verzija je finalizirana potkraj prošle godine i već je svrstana među 50 najboljih radova učenika u konkurenciji 301 projekta. U lipnu mjesecu u njemačkom Bremenu bit će promovirani svih 50 odabranih projekata. Promociju ovog dokumentarnog filma u Visočkom gradskom kinu pratili su i gosti iz Koblenca. Gosti iz partnerske škole predvodio je zamjenik direktora Roland Klein. U filmu su govorili i redatelj Vlatko Filipović i fra Drago Bujić te fra Ivica Sudenović, koji je u periodu rada na filmu bio ravnatelj Franjevačke klasične gimnazije. Dr. fra Drago Bujić za našu reportersku ekipu je komentirao svoje dojmove o filmu. Ovaj film je, barem onako kako sam ga ja doživio, jedna stvarno jako lijepo, ljudski, toplo ispričana priča, koja i ne pretendira u ovome smislu ovamo da za nekim, ne znam ja, visokim, možda umjetničko-estetskim dostignućem, ali ona je ipak, dakle, i u tome kontekstu jedna vrlo dobro koncipirana i do kraja izvedena priča. Ako bi se sada trebalo nešto iz toga izvući, ja bih prije svega, o tom sam malo nešto duže tamo i govorio na samoj toj premijeri, stavio baš naglasak na ovo, dakle, između ovih dviju škola, na jednoj strani jedna relativno mala, klasična gimnazija u Visokom, doduše poznata i jedina klasična u Bosni i Hercegovini, i na drugoj strani jedna ogromna škola koja ima tisuće đaka, stotine profesora, ili jedna mala Bosna i na drugoj strani Njemačka, ogromna također država. Ili ako to gledam opet politički, ovam jedna Bosna koja još uvijek negdje samu sebe traži i iznutra i prema vani, i Njemačka koja je nakon svih onih iskustava negativnih i tragičnih i u 20. stoljeću, nakon ujedinjenja, koja sada stvarno jedna zaokružena, ujedinjena zemlja sa vrlo čvrstom demokracijom i koja vrijedi, mi to znamo svi iz onoga općeg nekog žargona i znanja, kao jedna zemlja blagostanja i sigurnosti. To je bila neka prva misao koja mene, dakle, isto veže uz ovaj film. Drugo što bih ovdje isto istaknuo jest sam naziv taj filma Između dvije obale, koji priča o našim ljudima iz Bosne i Hercegovine, o njihovim sudbinama koje su doživljavali i još uvijek doživljavaju, proživljavaju iz ratnih, dakle, 90-ih i dan danas, ta, dakle, jedna vrsta iščašenosti između pravog zavičaja, prvog starog zavičaja i nove domovine, novog zavičaja, nemogućnosti ponekad da se povežu ti paralelni svjetovi života u jednoj Njemačkoj, u ovom slučaju u gradu Koblenc, gdje oni žive svoje stvarne živote sa svojim porodicama, sa svojom djecom, i onoga unutarnjeg osjećaja, one želje i čežnje za svojim prvim zavičajem, koji su međuvremenu i dobrim dijelom može i izmijenio, ali koji je za njih trenutno ostaje, dakle, daleki i nestvaran, upravo zbog nekih realnih razloga, jer su vezani gore i poslom i preko familije. Inak, još bi jednu stvar tu kazao, ja mislim da su ove priče stvarno u ovom filmu ispričane realno, nepretenciozno, bez nekakvih šminkanja ili dorađivanja. Jednostavno, ljudima je
pušteno da oni sami o sebi govori, o svojim iskustvima, o svojim pogledima na tu problematiku. I mislim da u tome smislu je dobro i ovo što film, dakle, film ne moralizira o tome, ni o ratnim događanjima na ovim prostorima, niti želi od ljudi izvući nešto možda što nije njihovo. Također, on ne daje nekakve lekcije, nego ostavlja jednu priču, odnosno nekoliko priča u toj jednoj priči otvorenim, pa i sa mogućnošću da upravo možda to veliko pitanje i tanes, dakle, ta zbunjenost ljudi, podijeljenost između tamo i ovdje, da to ostaje otvorenim, sa jednim otvorenim završetkom i mogućnošću možda da ta jedna ili više tih priča stvarno završi na različite načine. To svakako treba vidjeti, ostaviti za dalje. Redatelj Vlatko Filipović o filmu kaže: To je bio veliki rizik. Ali ja znam da dvije stvari kad se spoji istina koja je evidentna sa mladošću koja želi naprijed, koja želi da pokaže istinu o kojoj je riječ, činilo mi se i stisnuo sam da to pokažemo i pokazali smo. I kao što vi rekoste, to je urodilo plodom. To samo hoće reći da u novom vremenu, gdje je tehnologija toliko napredovala da prosječan čovjek vrlo teško može da shvati da danas se može snimati film, da film uče djeca od predškolskog odgoja pa dalje, kako se prave filmovi, kako se tumače filmove, kako se doživljavaju filmovi i kako se uči iz filmova. Ovdje treba naglasiti odlučnost Vlatka Filipovića da svoje filmsko iskustvo prenese i na našu produkcijsku kuću. Uz dokumentarni film Između dviju obala radili smo još jedan dokumentarni projekt, film Hod, koji je posvećen 15. obljetnici od imenovanja Vinka Puljića za kardinala Vrbosanske nadbiskupije. Prvo istina počinje... Počinje na početku rata, kad je Vatikan priznao Bosnu i Hercegovinu kao državu, među prvima. 94. godine se dogodilo da papa uvrštava u zbor nadbiskupa Vrbosanskog Vinka Puljića kao kardinala. To je de facto, kako to narod voli kazati, potvrda onoga što je rečeno 92. Tada sam ja radio na televiziji, bio urednik dokumentarnog programa, odem u vlast, odem u vladu, odem u predsjedništvo, zamolim da idemo snimati, smatrajući to značajnim činom. Složili su se pametni ljudi. Mi smo snimili 94. godine istinu o tome kako je jedan Bosanac postao kardinal. Kako je proglašen i on je odmah iza toga krenuo da obilazi Bosnu i Hercegovinu. I mi smo snimali njegov obilazak po Bosni i Hercegovini. 15 godina iza. Meni padne na pamet, što ne bismo sada snimili kako je 15 godina iza. I snimili smo kako je to 15 godina iza sa onih nekih 15-17 minuta, kako je bilo 94. a ostalo, film traje sat, ostalo je kako je to prošle godine bilo. Dakle, to je negdje između onoga što je bilo u ratu, što je 15 godina iza rata i ovoga što će doći. Što će doći novi film bosansko-hercegovački u rasponu Evrope. Između dviju obala je sigurno prvi projekt iz kojeg slijede nove priče iz perspektive učenika dviju partnerskih škola.